1. srpnja ulazimo u Europsku uniju. Pokažimo da dolazimo kao zemlja koja nudi i prihvaća dobre ideje, koja zna što želi i kako to postići. Pokažimo da smo otvoreno društvo, jednakih šansi za sve. Pokažimo da nas je vrijedilo čekati. Izađemo na izbore za Europski parlament, bitno je tko nas predstavlja.